Spominji se Isusa Krista uskrsla od mrtvih, od potomstva Davidova, po mojem evanđelju. Vjerodostojna je riječ. Ako s njime umrijesmo, s njime ćemo i živjeti. Ako ustrajemo, s njime ćemo i kraljevati. Ako ga zaniječemo, i on će zanijekati nas. Ako ne budemo vjerni, on vjeran ostaje, da ne može sebe zanijekati. Slavimo te, Bože, i zazivamo ime Tvoje. Slavimo te, Bože, i zazivamo ime Tvoje. Pripovjedamo čudesa Tvoja i zazivamo ime Tvoje. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Slavimo te, Bože, i zazivamo ime Tvoje.